Malo nas je, jako nas je malo, za neke čak i previše, no malo je žena šefova. Možete li uopće zamisliti svakodnevicu bez naših upravljačkih moći? Moj prvi šefovski poligon bila je mlađa sestra. Dakako da to nije zadovoljilo moje ambicije. Bila sam i predsjednica razreda. Hrabro sam se upuštala u upravljanje kompleksnim sustavima kao što su veze i brak. Trenutačno se nalazim na čelnoj poziciji iznimno zahtjevne organizacije. Svoju dvočlanu obitelj vodim čvrstom rukom pod poznatom parolom. Kome nije dobro, neka ode. Zašto narod ne voli šefice? Zašto smo mi uvijek tamo gdje je puno posla, a malo novca? Zašto muškarce niko ne pita tko im odgaja djecu i kuha dok oni šefuju? Skoro sam zaboravila. I u svemir kukala nam majka. Prva je išla ženka, lajka. Ko je sad glavni?